i dobrodošli. Ovo je naš novi video i naš novi program, ujedno i besplatna lekcija. Nakon što je izašao naš program kako postaviti cilj i ostvariti san brže nego što ste ikad mogli sanjati, dobio sam dosta komentara. Najviše njih na našu Facebook stranicu Meridian Success Academy i većina ljudi koji kažu da, pokazali smo kako treba postavljati ciljeve, zašto treba postaviti ciljeve. Ali se često postavlja ono pitanje čemu sve to. Nekako smo upali u depresiju. Recesija vlada sve oko nas, ljudi gube poslove, ljudi jednostavno nemaju vremena za svoje snove, za svoje želje, za ono što su htjeli, za ono što su sanjali kad su bili mali. Ali vratimo se na početak. Kad smo bili mali, kao djeca, mislili smo da je sve moguće. Imali smo želje, imali smo planove, imali smo snove, moglo bi se reći da smo imali ciljeve. Obitelj, roditelji, društvo, ulica nas je odgajalo i pokazivalo nam što bi trebali, odnosno kakvi možemo postati u životu. Već tu su naši snovi limitirani, posebno ako smo se družili sa ljudima koji nisu postigli nešto ili sa sličnima onima kakvi smo mi bili. Zato je društvo danas toliko raslojeno, jer djeca se odgajaju na različiti način, sa različitim vrlinama, moralnim normama. Onda smo krenuli u školu, u sistemu u kakvom smo mi odrastali, u zadnjih 20 ili 30 godina govorim, su nam pokazali ili postavili limit ili ograničenja onoga što možemo postići. Svi mi smo svjedoci toga da su profesori i učitelji drugačiji tretman imali prema drugačijoj djeci. Naše ocjene su nas odredile u životu. Naše ocjene su bile jedini pokazatelj onoga što mi možemo. Oni koji su bili bolji u školi, sa boljim ocjenama, su upisali bolje fakultete. Dobili i stekli bolje obrazovanje. Samim time, ta odskočna daska ih je digla jednu stepenicu iznad ostalih. Oni ostali su morali pronaći zaposlenje. S obzirom na situaciju na Balkanu posljednjih 20 godina, zaposlenje je bilo poprilično limitirano. Čak i oni koji su uspjeli naći posao, bilo kakav da prežive, da se prehrane, nakon što se zaposlite kao mladi radnik, puni želje, puni volje, entuzijazma da nešto napravite. Očekivali ste nekakav izazov, očekivali ste nešto što će se dogoditi na poslu, što će dati neka poticaj vašoj karijeri, odnosno ostvarenju vaših snova. Već smo došli u neke godine gdje društvena norma kaže treba se oženiti, treba imati djecu, riješiti stambeno pitanje. Došli smo do faze kad već ili imamo djecu, pa si ne smijemo priuštiti promjenu posla, ili imamo kredit, pa smo u istom problemu. Ili još najgore oba dvoje. Tu snovi prestaju. Naši ciljevi se mijenjaju. Naš cilj su naša djeca, naša obitelj. Posao postaje ono od 8 do 4. I ono što je važno na kraju mjeseca je platiti režije, platiti ratu kredita i ono što ostane, ostaje za nas i našu obitelj. Tako je. Ne možemo to promijeniti. Situacija je oko nas, ima ljudi kojima je puno gore nego nama. I onda sretnete, upoznate ili vidite nekoga koji je ostvario cilj koji ste vi željeli kao mali. Neko koji je ostvario svoje snove, neko kome je puno bolje nego što je vama danas. I onda kažete sebi, to sam i ja mogao. Samo da sam, i onda 3 točke. U ovoj fazi često dolazimo do onoga da krivimo druge, da se opravdavamo, da imamo raznorazne izlike, da stvaramo negativne emocije prema sebi, obitelji, društvu, državi, upravi i tako dalje. Svi su krivi osim nas samih. I u tom trenutku imamo dvije mogućnosti. Prva mogućnost da nastavimo živjeti onako kako smo živjeli do sada, čekamo što će nam uslijediti nakon ovoga, možda se nadati nekoj boljoj promjeni, igrati loto recimo ili igra na sreću što igra većina ljudi danas na Balkanu i očekivati nekav jackpot koji će nam naglo promijeniti život. Druga opcija je da krenemo odmah sa poslom. Rad na ostvarenju svojih snova, na kreiranju kvalitetnije budućnosti, zahtijeva 1 ili 2 sata vremena dnevno. To si svi možete priuštiti.
bitno da se organizirate, da budete dovoljno produktivni u vašim svakodnevnim poslovima i onome što svaki dan radite. Kako bi se pokrenuli i kako bi učinili više za sebe i za ljude oko nas, pokazat ću vam još jednu metodu kako se motivirati, odnosno kako otkriti prave okidače ili pokretače da počnete nešto raditi. Prvi pokretač je kontrola. Svi mi želimo imati kontrolu nad sobom, nad svojim postupcima, nad društvom i okolinom u kojoj živimo. Odredite jednu kategoriju u životu. Edukacija, karijera, financije, veze, užitak, tjelesna sprema. Što želite kontrolirati? Svoje postupke, način na koji radite posao, način na koji se hranite, način na koji razgovarate s ljudima, okolinu s kojom se družite. Navedite jedan primjer što želite kontrolirati i 3 strategije kako ćete to napraviti. Drugi pokretač je sposobnost. Svi mi posjedujemo određena znanja i vještine, a ta znanja i vještine određuju ko smo mi i što možemo napraviti u životu. Znanja i vještine nisu nešto što je urođeno. Znanja i vještine su nešto što je stečeno. Ako je neko drugi stekao određene znanja i vještine, možemo i mi. Ako smo mi nešto do sada naučili, možemo naučiti ponovo kako bi ostvarili ono što želimo. Navedite jednu vještinu koju ste htjeli steći, ali niste stigli do sada, ili koju želite steći, jer nikako da počnete. I navedite 3 strategije kako ćete to napraviti. Treći pokretač je povezanost. Čovjek je socijalno biće i ništa ne može ostvariti sam. Treba nam društvo, treba nam okolina. Moramo biti povezani sa ljudima koji nas okružuju, jer nam samo oni mogu pomoći da to napravimo. Odaberite jednu osobu koja vam može pomoći da ostvarite svoj neki kratkoročni cilj i navedite 3 strategije kako vam ta osoba može pomoći, što treba učiniti za vas. 5. pokretač je izazov. Čovjek je biće koji voli izazov, koji voli nešto novo, koji voli stvarati i raditi, koji voli postizati. Razlog tomu je zato što voli osjećaj koji mu to daje. Osjećaj samopouzdanja, hrabrosti, vjera da on to može. Dajte si jedan izazov koji ćete ostvariti u sljedeća 3 mjeseca. Iz bilo koje od kategorija u životu. Edukacija, karijera, veze, financije, užitak, tjelesna sprema. Dajte si izazov, jedan, napišite 3 strategije kako ćete taj izazov ostvariti. I učinite nešto svaki dan kako bi ga ostvarili. 6. pokretač je kreativnost. Kreativnost je ono što svi mi nosimo u sebi. Kao djeca smo svi bili bez limita. Mogli smo postati što smo god htjeli. Bitan je odgoj, bitan je vještine koju smo naučili. Jedan od najboljih načina za pokretanje vlastite kreativnosti je takozvana metoda 20 pitanja. Ako imate nekakav problem koji trebate riješiti, postavite sebi taj problem u obliku pitanja. Dajte 20 odgovora kako ćete riješiti taj problem. Prvih 5-6 će biti lako, sljedećih će biti malo teže. Ali dajte sebi oduška, napišite bilo šta. Prvo što vam padne na pamet zapišite. Nakon što ste dobili 20 odgovora, odaberite onaj jedan koji vam se čini najbolji. Postavite njega u obliku pitanja i napišite 10 akcija kako ćete ostvariti to rješenje koje ste zamislili. Kreativnost je ono što nam pomaže da se suočavamo i da rješavamo svakodnevne izazove. Što imamo kreativnija rješenja, to ćemo biti zadovoljniji sami sa sobom. Sljedeći pokretač je osviještenost. Kako bi uspjeli u onome što želite, morate znati koje su vaše vrline, koje su vaše mane, koje vještine i znanja posjedujete, a koje vještine i znanja morate steći kako bi ostvarili svoj cilj. Biti svjestan sebe, znati svoje mogućnosti i vjerovati da možeš sve je osnovni pokretač i onaj koji nas gura, koji nam daje unutarnju energiju i motivaciju da ustrajemo do ispunjenja svojih ciljeva. Čovjek je društveno biće, živi u društvu,
I svi smo mi dužni društvu koje nas okružuju. Neki na pozitivan, neki na negativan način. Oni koji su odrastali u negativnim okolnostima odužuju se, odnosno vraćaju dug društvu na negativan način. Oni koji su dobili pozitivne uticaje društva, to trebaju učiniti na pozitivan način. Odaberite jednu stvar, jednu udrugu, pomozite nekome, učinite nešto dobro za društvo koje vas okružuje. Osjećaj da pomažete drugom će dati vama onaj dobar osjećaj. Daće vama motivaciju i samopouzdanje. Osjećat ćete se dobro u svojoj vlastitoj koži. Ovih 9 pokretača koje sam do sada naveo nisu jedini. Svako od nas ima nešto što ga pokreće, nešto što ga puni energijom, nešto što mu daje osjećaj samopouzdanja, osjećaj vrijednosti, osjećaj motivacije i što mu daje snagu da ustraje, da završi zadatak koji je započet. Abraham Lincoln je zapisao: ciljevi nam daju osjećaj ispunjenja i zadovoljstva. Ideal kojem težimo nas ispunjava i daje svrhu našem životu. Kako bi vas potekao ili pokrenuo da krenete u ostvarenje svojih snova i želja, odnosno ciljeva, ispod ovoga videa ćete naći 2 formulara. Online formular se sastoji od 9 pokretača, njihovog kratkog opisa, a na vama je da napišete jednu stvar koju ćete napraviti da se pokrenete i 3 strategije koje ćete napraviti kako bi ostvarili ono što želite. Drugi formular je potpuno identičan. Razlika je kad kliknete pošalji, osim što ćete ga vi dobiti na svoj mail, dobit ću ga i ja. Odabrat ću osobno 3 najkreativnija, 3 najkvalitetnija. I to 3 ću nagraditi sa našim besplatnim programom. Kako postaviti cilj i ostvariti san brže nego što ste ikad mogli sanjati. Hvala vam što nas pratite, hvala vam što komentirate, hvala vam što sugerirate što i kako možemo napraviti. Pozivamo vas da nastavite i dalje pratiti naš rad, jer imat ćemo jako puno vrijednih informacija koje možemo podijeliti s vama. Hvala i doviđenja.